Zbog drastičnog poskupljenja stočne hrane, mljekari se žale kako uz i dalje niske otkupne cijene mlijeka mogu samo gomilati gubitke. Nakon rekordne 2020. proizvođače krumpira ove godine čeka nesigurna jesen. Suša je prinose krumpira ponegdje smanjila i do 60%. Zbog suše i drugih poremećaja na tržištu rastu cijene hrane. Usred sezone poskupljuje i povrće, a kulminacija se rasta cijena očekuje na jesen. Zabrinuti su i proizvođači i kupci. Obitelj Bačak iz Velikog Trojstva najveći će dio povrća preraditi. Domaćom recepturom osvojili su inače nestabilno tržište hrane. Dio obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava iz Hrvatskoga Zagorja i nakon popuštanja mjera u koronakrizi našao isplativost u dostavi povrća kupcima. Kako se u susjedstvu u dolini Neretve u Južnoj Hercegovini s posljedicama koronakrize nose poznati voćari, povrtlari, vinari i stočari toga kraja. Obitelj Lovrić Jovanović iz Komletinaca proizvodi vrsne koze sireve. No poigrala se i s recepturom i svojom kreativnošću stvorila neobičan proizvod, čvarke od kozjeg sira. Kako je svoje poljoprivredno gospodarstvo u Gorskom Kotaru u nepristupačnom kraju kroz više naraštaja sačuvala obitelj Pintar i usto dobila nagrade za svoje sireve. Dobar vam dan, poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u Plodove zemlje. Zbog poremećaja na tržištu, suše i drugih elementarnih nepogoda, neke žitarice i stočna hrana enormno su poskupile. Primjerice, najvažnija stočna hrana, kukuruz, i do 100%. To je stvorilo probleme i stočarima, a prije svega proizvođačima mlijeka, kojih je i onako sve manje. I ranije su upozoravali na nisku otkupnu cijenu mlijeka, a sada im je, žale se, proizvodnja potpuno neisplativa. Smanjuje obitelj Margetić u svojoj farmi broj krava, nadajući se kako će time smanjiti gubitke zbog sve većih troškova. Na mužnji su imali 80, a sada 64 krave. Izgleda kraj svega. Znači, cijena hrane je poskupila, suša, kukuruz je donekle, ali morat će se više silirati nego inače, jer je ostao mali, ostao je nizak. Ne vidim razloga poskupljenje cijena smjesa i toga, jer kukuruz je kupljen po 65 lipa prošle godine, prosjek cijena, zbog čega se sad diže. E vidite, tu je dobra debela zarada. Cijena je smjese blizu 3 kune, 2,85, a litra mlijeka je 2 kune. U sadašnje odnose cijene stočne hrane i mlijeka, kažu gubici, se ne mogu izbjeći. Cijena je smjese blizu 3 kune, 2,85, a litra mlijeka je 2 kune. 2 kune trenutno, jer svake godine u ovakvim situacijama oni nama svi skidaju protein, mast. Snimili ste, vidjeli ste s čim hranimo, hranimo stalno s istim. Oni pričaju da mi hranimo sa zelenim, da je padao protein, mast. Nije istina. Cijena mlijeka je nikakva. Ono što mi on da na 2 kune, to mi može dati i ne mora. Jer ono do 2,50 ili 2,65, oni računaju količinsku premiju, odnosno tvorničku nagradu, koju mi mogu dati, a ne moraju. A oni u cijenu mlijeka metnu i PDV. To je isto nama cijena mlijeka, koji nisu ni naši novci, ni njihovi, nego od porezne. Tako da od toga to ne ide tako. Ministarstvo je stočarima osiguralo u korona krizi dodatnih 220 milijuna kuna i sada zbog poremećaja na tržištu zatražilo je od Europske unije još 15 milijuna. Stevo je nezadovoljan sa 6000 kuna koje je, tvrdi, dobio kao pomoć ministarstva za cijelu farmu s ukupno 100 grla. Stoga je, kaže, prisiljen i dalje smanjivati broj grla. Sav podmladak ovaj tu ide na klanje. Ako nađem kupca, ja mogu reći ide na klanje, ali ako nemam kome prodat, a nemam, ja mogu mjesečno prodat jednu junicu na klanje i više ne, i to jedva nekak da ju uguram. Ne ide, ne ide meso, ne ide ništa. Mi imamo turista čudo jedno na moru, ali imamo čudo i bekona, i prasadi, i teladi, i junadni koje niko neće kupiti. Znači, turisti su nekad u bunkerima vozili, a sad šleperi idu za njima i ne moraju voziti, samo jedu svoju hranu.
U Velikoj Ciglini ostalo je tek dvoje ozbiljnih mljekara, a kako je izgledalo nekada, prisjeća se i Stevin, 91-godišnji otac Stjepan, koji dalje pomaže na imanju. Svaka kuća je imala tu i kad preko, po 3-4 krave i mljeka, bilo je puno, puno bilo mlijeka, sad nema niš, sad je propalo sve. Vidim da ovi naši šta voze mlijeko, oni kažu kad on dojde svojom cisternom, već dojde iz Mađarske, jedna cisterna, jedna iz Austrije dojde, puna mlijeka. I onda, kako mora ići naša roba, ne mre. Stevo je ogorčen i kaže ostanu li cijene ovakve, točno zna kada će dići ruke od mljekarstva i početi s ratarstvom. Ova farma će prestati raditi, to vam točno mogu reći, u 18.2.2025. dok mi izlazi mjera ruralnog razvoja i mjera više nema. I obitelj Starčević iz Sasovca pita se kako nastaviti s proizvodnjom mlijeka i mesa uz tako nagli skok cijena stočne hrane. Stanje katastrofa zbog tija odnosa samih cijena, znači žitarica, pretežito soje, kukuruza, što je nama najvažnije u našoj proizvodnji. Cijene su skočile abnormalno gore. Cijena mlijeka, cijena mesa je ostala ista koji pred 10-20 godina. Marko kaže kako bi s 40 krava i 30 junica te bikovima za tov trebao sigurno ostvariti prihode za svoju obitelj baš kao i u drugim europskim zemljama. Da bi to trebalo biti dovoljno za jednu obitelj da živi pristojno od toga i da ne moramo raditi 3-4 posla i to u nedogled. Kaže u ovakvim uvjetima kad se bavi i mljekarstvom i tovom junadi i ratarstvom gubi utrku s vremenom. Mi imamo vrijeme tempirano, kao tempirana bomba, mogu reći slobodno. Mi smo znači tempirani, znači jutro je veće, mi smo obavezni na svojem gospodarstvu se pojaviti, nahraniti te životinje. I između ostalog to je podojiti i to sve da sve to štima. Ali kad ti vi držite stoku, stočarstvo, pa imate jedan dio ratarstva da vam pokrije te troškove, te gubitke na mljekarstvu i tovcu, to vam je već predstavlja dodatni posao. Sudbina mljekara, kaže ova obitelj, više će se znati na jesen. Da li će cijena kukuruze po nekim nagađanjima otići preko kune, kunu 20, kunu 30, ili i cijena soje, da li će biti preko 4 kune, to će sad sve, budemo vidjeli kako će dalje. Ali sa ovim odnosima cijena mlijeka i znači ulaznih troškova u stočarstvu, mi nećemo moći duže od 2 godine više izdržati, nema šanse. Onda nemaš računa, niti mlijeko proizvoditi, niti bika raniti. Ne budemo ništa radili, budemo se ratarstvom bavili i dobro. Budemo si otišli na more preko godine, malo odmarali i to. Jer mljekarstvo, što se tiče mljekarstva, to je velika obaveza. Ti si svaki dan, ti si 362 dana obavezan u godini. Ili bil bolestan, ili bil umoran, bila vrućina, kiša, snijeg. Kao i većina proizvođača, kažu smanjivat će broj krava. A ako ne bude druge, bavit će se samo ratarstvom. Repromaterijal i toga, to je malo pretjerano u odnosu na naše mljekarstvo i cijenu tova bika. Da, ako to tako ostane, to ja ne znam, to je u nedogled. Mladi ne budu ostajali na selo, budu išli trbuhom za kruv. Njemačka i šta ja znam kuda. Bojim se za koju godinu, za par godina, da neću moći reći svoje djeci nastavite se baviti s tim stočarstvom, to vam je super posao. I to može. To neće biti dobro. Neko kod nas, niko ne razmišlja o tome šta će biti unaprijed. A brojke kažu kako je u godinu dana ukupno oko 600 gospodarstava odustalo od isporuke mlijeka i sad ih je ostalo tek 3800. Ipak dobra je vijest da je posljednjih mjeseci zaustavljen pad proizvodnje mlijeka.
Nakon rekordne 2020. ove godine proizvođače krumpira čeka nesigurna jesen. Zbog suše će prihodi, kažu, biti smanjeni i do 60%, dakako mogle bi porasti i cijene. Čulo se to i na pokusnom polju u Belici, gdje je zasađeno desetak novih njemačkih sorti. Kakve su rezultate dale na međimurskom tlu, provjerila je naša čakovečka ekipa. Iako se krumpir sadio u idealnim uvjetima, gomolj je nakon obilnih proljetnih oborina i niskih temperatura doživio šok kada su početkom srpnja temperature naglo porasle. Toplinski valovi nastavili su se u sljedećim tjednima i biljka se nije oporavila. Sad koji vadimo, on je više manje safije već sazrio, međutim prinosi se do 60-70% manje. Čisto samo zbog tih ekstremnih vrućina. Jednostavno biljka to nije mogla izdržati te temperature. Tako je stanje diljem Europe, od Njemačke do Rumunjske. Zbog prošlogodišnje hiperprodukcije, poljoprivrednici su posadili oko 6% manje tog povrća, a zbog vremenskih neprilika taj će se postotak i utrostručiti. Smatra se da će biti na onih 6% još sve ukupno i do 18-20% manja proizvodnja. Dakle, ne znam, bit će krumpira manje. Kako će biti cijena za sada, evo, Europi, je negdje na 38 euro centi, što je nezapamćeno. Zbog znatno manjih prinosa, proizvođači očekuju veće otkupne cijene, koje bi trebale nadomjestiti proizvodne gubitke. Nadamo se da će se i kod nas to, kad jedno se to počne vaditi na veliko, da se vide količine, da će se cijena sigurno morati dići, jer ovo je jako, jako mali prinosi. Koja cijena po kilogramu bi vas zadovoljila proizvođača? Pa gledajte, s obzirom da je ove godine cijena od 2,5 do 3 kune, to bi moralo biti minimum. Roba će biti kvalitetna, kažu, jer se s godinama pokazalo da u sušnim razdobljima biljka razvije veći postotak suhe tvari. Kad biraju sorte, osim prinosa, poljoprivrednici moraju voditi računa o vremenskim te uvjetima skladištenja. Ove sorte, to je samo ono što mi radimo svake godine, dakle dani polja od razno raznih, evo sada Europlant, razno raznih kuća, dakle traže se sorte koje će biti dormantne, koje će prije svega i na ove odgovoriti na klimatske promjene koje se sada događaju. Mi smo s tih 30 godina isprobali jako puno sorti. Prije 10-15 godina je bilo možda 4-5 sorti. Ne? Međutim, danas je na tržištu ogromna količina raznih sorti, raznih kuća, što nešto iz Nizozemske, Njemačke, Francuske, jako puno se tih novih pojavljuje. Međutim, mi to sprobavamo i tak, dosta je to šareno, ne, to je sva godina do godine, godine nisu jednake, ne, pa onda jedne godine drugčije reagira, iduće godine opet drugčije, ne, to je više kao lutrija bi se reklo. Na ovom pokusnom polju posađeno je 12 njemačkih sorti, od kojih se nekoliko pokazalo izvrsnima. Sorta Sanibel koja je, na primjer, ispada po karakteristikama ispada ko mlađa sestra od Belarose, koja je, znači, udarna, dosta dobro već poznata sorta. Onda idemo malo kasnije, tu je jedna sorta za pomfri, a opet odlična je za skladištenje i već drugu, treću godinu ljudi su dosta dobro ju prihvatili, najviše zbog visokog prinosa, a isto i zbog visokog potencijala skladištenja. I za kraj napomenuo bi sortu Otoliju, koja pokazuje dosta dobru tolerantnost na stresne uvjete poput suše, vrućine, i čak i tu na ovom demo polju pokazala se kao da je možda najbolje ispala po prinosu. Da bi se nova sorta stavila na tržište, potrebno je i cijelo desetljeće sustavnog istraživanja te biljke. Nama je isto jako bitno i ta otpornost na važnije bolesti i štetnike, pogotovo ove karantenske organizme, kao što su nematode, kao što je krumpir rak, odnosno krumpirov rak. Dakle, sve sorte moraju biti otporne na te neželjene organizme, a osim toga oni koji su ekonomski najštetniji, kao što je plamenjača, kao što je suha trule zadnjih godina, krastavost i tako dalje. Dakle, o svemu tome vodimo računa i biramo, dakle, ne samo ta dobra proizvodna svojstva, nego njihova nešto bolja otpornost, tako da se u biti i u toj nekoj novoj strategiji zelene, da tako kažemo, poljoprivrede, odnosno od polja do stola, što je moguće više o manji primjena sredstva za zaštitu bilja. Ideja je pronaći kompromis između rokova sadnje i sortimenata, te voditi računa o klimatskim ekstremima, koji su u posljednjih 10 godina sve izraženiji.
Inače, krumpir kao planinska biljka ne voli temperature veće od 28 stupnjeva. Naročito su pogubne temperature veće od 33 ili 34, pogotovo ako se uzastopno bilježi nekoliko takvih dana. A mi smo toga imali od 16. lipnja pa evo do kraja zadnje dekade mjeseca kolovoza. Ono što je nepovoljno, što je u biti biljka doživjela jedan stres na tom prilazu iz tog izuzetno hladnog proljeća. Državni hidrometeorološki zavod tvrdi da nam je to jedno od 20 najhladnijih proljetnih razdoblja, mjereno od 1826. godine. Svakako, ja kak pratim 25 godina, ovo najhladniji travanj i najhladniji svibanj. Upravo zbog toga imati tvornicu pod vedrim nebom velik je izazov za ove ljude koji, unatoč svim nedaćama, od proizvodnje krumpira neće odustati. Klimatske promjene, dugotrajna suša, pa onda olujni vjetrovi i tuča smanjile su urod ne samo ratarskih, već i povrtarskih kultura. Iako je sezona na vrhuncu, cijene povrća i dalje su visoke. Tako su primjerice mahune ponegdje na tržnici skuplje od piletine, a i cijene kupusa, paprike i rajčice su izrazito visoke. Rast cijena predviđa se kulminiraće na jesen. Zabrinjava to ne samo proizvođače, već i kupce, jer troškovi su hrane u europskim kućanstvima u prosjeku 13% u ukupnim izdacima, dok su kod nas 18%. Visoke ljetne temperature, dugotrajna suša, a zatim olujni vjetar koji im je uništio dio plastenika, bio je dodatni udarac proizvodnji na ovom OPG-u u Punitovcima, nedaleko od Đakova. Vjetar nije samo skinuo foliju, nego je i pomaknuo konstrukcije plastenika. Pa dogodilo se prije nekih 15 dana, ali to je bilo 10 minuta možda trajalo, šteta je ogromna. Ovo se sad trenutno još ne vidi, šteta, zato što smo mi to vratili, ali taj najlon treba trajati 10 godina, on je drugu godinu, tako da je sama vrijednost od tog plastenika je nekih 30.000 kuna otišlo, jel? Propalo, a onaj prethodni isto tako nekih 15.000 je propalo, tako da ne znam kako ćemo to sanirati. Vjetar se digao, nebo zacrnjelo i štetu sad utvrđuju. Pao je i dalekovod na njihovoj njivi, nedaleko od plastenika. Tamo imamo začinsku papriku oko 5 hektara i sad još uvijek ne možemo na njivu jer podižu te daleko ovdje ogromne koje idu iz Ernestinova prema Zagrebu. Još smo uvijek u neizvjesnosti, rekli su da će se potruditi da do prve berbe bude to gotovo. Iako im suša nije velik problem jer natapaju svoje povrtlarske površine, problem su im nametnici protiv kojih se nemaju više s čime boriti. Štetnika ima jako puno, znači smrdljivi Martin i Trips. Nema sredstava, znači sve su nam sredstva zabranili u plastenicima, ništa nije dozvoljeno i to je sad veliki problem. Nemamo s čim tretirati. Mahuna im jede nametnik žličnjak, protiv kojega su sva zaštitna sredstva preslaba, a slab je urod mahuna i u Beničancima, nedaleko od Donjega Miholjca. Njih je početkom srpnja dokrajčio led. Peti mjesec je bio hladan, za mahune nije bio povoljan. Šesti mjesec visoke temperature, cvijet otpado, ne vredi ni vodu dat ni. I onda nakon toga svega, evo led nam, ono što se kaže bio. Kad su one došle sa onim prvim cvijetom, uhvatile su vrućine, a njihovo je pravilo nepisano da u tim momentima one kišu trebaju, a kiše nije bilo. Onaj cvjeti svaki se osuši, otpadne, ostale grane. Meni je bašća pusta, što nikad nije bila u životu, evo, prva godina, kada smo u Sahari. Strado je i tikvice, i patlidžan, i paprika. Patlidžan se obnavlja, tikvice se isto obnavlja, paprika se jako loše obnavlja, ne znam da će biti šta. Ona se sad podmladila, hoće biti, zavisi sve kakva će biti jesen. Nije nama problem da je cijena manja, znači nemamo prinosa, dosta štetnika nam uništi to i sad je suša došla, tako da je i to djelovalo. Imamo navodnjavanje, ali ne vrijedi ni navodnjavanje zato što u stvari nema oplodnje. Velika je temperatura bila i nije bilo ni oplodnje i zato su cijene otišle u stvari tako visoko. Generalno cijena povrća se dosta visoko drži, no mahune su ovoga ljeta cjenovna kraljica na osječkoj i đakovačkoj tržnici s 30 kuna za kilogram. Skuplje i od kilograma piletine. Primijetili su to i kupci. Meso sad je najjeftinija roba u stvari. Ovo voće, povrće, inače skupo, a sad je ošlo još više od kako je ova suša i ostalo. Vjerovatno je uzrok suša. Nema se što reći. Ja nisam česti gost na pijaci, imam svoj vrt, samo što ođem ponošta i što mi treba to kupim bez pitanja. Malo je poskuplo, ali šta možeš?
Posao u tvornici pod vedrim nebom nije nimalo lagan i kad se dogodi ovako teška godina, proizvođači se pokolebaju, trebaju li nastaviti s radom. Ono, trudiš se i sve i bude ti drago kad nešto napreduje, kad ćeš ubrati, jel, to što si posijao, posadio, kopao, ogrnio, jel, i ono, zadovoljan si. I onda kad tako se nešto dogodi, nije ugodno. Jel. Katastrofa, nije dugo tako šta bilo, velika je materijalna šteta. Da li ćemo se oporaviti, teško. Iznova opet krenuti ili prestati. Ja vjerujem da ćemo odustati, da to više nećemo moći tako raditi. Svake godine su sve veća ulaganja u navodnjavanja i pokušavamo svake godine nešto novo uvesti. Evo, i ove godine još uvijek radimo na dosta, a ostali smo kao i prošle godine kad je korona zahvatila nas. Znači, još uvijek vršimo dostave, a što se tiče klimatskih uvjeta, ne možemo utjecati na njih, tako da se borimo na sve moguće načine da nekako drugčije to riješimo. Proizvođačima je ovo očito složenija i specifičnija proizvodna godina, no inače. A smanjen urod i rast cijena očito će se negativno odraziti i na pripremu zimnice, koju su, kažu nam povrtlari, kupci smanjili za čak 70%. Nesređeno tržište često je najveći problem naših proizvođača, jer prodaja često ovisi o tome koliko su snalažljivi. Dodaju li se tome i prirodne nepogode, kao što smo vidjeli, stvari se mogu dodatno zakomplicirati. No obitelj Bačak iz Velikog Trojstva pokraj Bjelovara doskočila je tomu problemu preradom. A zahvaljujući domaćoj recepturi, tržište je pronašla među ljubiteljima zdrave hrane. Na poljima obitelji Bačak u Lipovom brdu nedaleko od Bjelovara berba se bliži kraju. No nadaju se kako će se jedna kultura ipak još održati. Jer utjecaj suše umanjili su natapanjem, pa ni urod nije podbacio. Što se tiče tikvica, to jesmo pri kraju berbe, a što se tiče feferone, u biti posao će trajati sve do prvog mraza. S tikvicama su prije 10 godina krenuli u poljoprivrednu avanturu, kada je Jasminin suprug ostao bez posla, a ona naslijedila očevinu. No, kako je tikvicama cijena padala, tako su se sve više okretali drugim vrstama povrća. Danas ih je teško i nabrojati. Luk koji smo pospremili, grah, zimska tikva, znači Hokaido, baternut, kabuča, špageti, tikva i, znači, i paprika sve, babura, paradajzica, roga. Znači sve u biti što možemo preraditi. Ono što sadimo, to i prerađujemo. Plodove ubiru na jednom hektaru voćnjaka i još 5 hektara povrtnjaka. Sve što mogu obrađuju strojno, no u berbi su najvažnije ruke, a tu im veliku pomoć pružaju djeca. Studiram elektrotehniku, evo 5. godinu upisujem u 9. mjesecu u Osijeku, ali preko ljeta kad imam vremena, kad rješim ispite, onda sam evo malo i u ispomoći obitelji, da. Nije lak posao, ali opet znam da pomognem, tako da mi je drago zbog toga i moje malo to njima znači opet puno, pa... A i olakšava studiranje. Pa i olakšava i studiranje, da, da, to svakako. Kod kuće u Velikom Trojstvu još je jedan njihov posao. Dopuniti ponudu na prodajnome štandu, na kojemu se već godinama znaju pravila. Novac za kupljeno voće i povrće ostavlja se u kutijici, što su i mještani i slučajni prolaznici izvrsno prihvatili. Nema prodavača, ali vi svejedno kupujete. Pa ja kupujem, ja lijepo stavim novce, sebi uzmem povrat i to je to. Sve je friško, sve mi je dobro i ne moram ići nikuda, jer u mom vrtu slabo uspijeva i ja dođem lijepo tu. Super. Trgovca nema na štandu, jer smo mi većinom na polju, puno nam pomažu djeca na polju, tako da i njih nema. Štand je zamišljen tako da sav prihod od štanda ide djeci za džeparac. No za najvažniji prihod obitelji ključna je zimnica. Tek manji dio povrća prodat će na veletržnici u Zagrebu, a većinu u bočicama, u kiselim i slatkim varijantama. Ljute su papričice lani bile hit. A kako je ove godine? Prošle godine smo napravili jednu probnu u biti turu i vidjeli da u biti da se dosta traže. U biti tražene su bile i kad više nismo imali šta ponuditi, tako da smo ove godine onda odlučili da ih ipak malo, da ih uvrstimo u naš asortiman i samim time povećamo ovoga tu proizvodnju. U nešto više od 10.000 staklenki pospremit će 20 vrsta zimnice, a sve će uglavnom pojesti gladni Zagreb.
U biti ove godine smo ostali bez, znači, prošlogodišnje zimnice, već u trećem mjesecu nismo imali šta ponuditi nikome. Evo, tako da, da se nadamo da s povećanjem, da ćemo malo produžiti prodaju, ali da ćemo uglavnom imati dovoljno opet količinu. Ili će možda biti opet malo? Imamo, znači, sad ne znam, na pamet nekih 15-16 trgovina u Zagrebu, koje su, to su male trgovine zdrave hrane, koji od nas uzimaju, znači, cijeli asortiman naš. Putem Facebooka i tih društvenih mreža prodajemo, vozimo kupcima direktno, dostavljamo na kućne adrese robu, tako da mislim da još uvijek ne možemo proizvesti toliko koliko bi mogli prodati. Goran je glavni ekonom, ali i šef prodaje, koji najbolje zna kako tržište diše. Cijene svježeg povrća jesu porasle, kaže, no prerađeno neće poskupjeti. Ipak oni svoju proizvodnu filozofiju neće mijenjati. Tržište je dosta zahtjevno. Ima kupaca koji od vas traže da im nudite asortiman robe cijelu godinu, gdje mi to naravno ne možemo. Mi želimo čak ne pristati na te uvjete. Jer doslovno bi oni od vas napravili vele trgovice da vi budete kupovali robu, uvažali, izvažali, prevažali, da bi mogli njih opskrbljivati. Znači, mi radimo striktno ono što proizvedemo, to što uzgojimo, prodajemo što je za uzgoj, što ne prodajemo na veliko, to prerađujemo i nudimo u gotovom proizvodu. Budu li povećavali proizvodnju, bit će to opet samo za preradu, jer za to su i opremili svoje gospodarstvo. To što tržište traži domaće i prirodno, najmanji je problem, jer oni su tako navikli od malena. Veliki broj poljoprivrednika silom prilika u vrijeme korona krize odlučio tržnicu zamijeniti internetskom prodajom, a vrijeme od berbe do potrošačkog stola skratiti i mjeriti u satima. Međutim, obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo iz Poznanovca primjer je mladih poljoprivrednika koji su i nakon popuštanja mjera nastavili svoje proizvode dostavljati na kućni prag. Obitelj Kokolek iz Poznanovca počela je prije 5 godina s proizvodnjom meda. Nastavila s češnjakom, a danas gotovo da nema povrtne kulture koju ne uzgajaju. U jesen imaju cvijeće, za Božić pšenicu. Pola hektra iskoristili su tako do posljednjeg centimetra i u svakogodišnje doba. Na taj način smo zaokružili ciklus, da kroz cijelu godinu su zapravo sve naše oranice i zaštićeni prostori obrađeni i u potpunosti iskorišteni. I tu je negdje, ja mislim, tajna tog uspjeha gdje se može kroz cijelu godinu proizvoditi. Cijele godine treba brinuti i o plasiranju proizvoda. Zagorski proizvođači imaju male količine, zadruge i udruge nisu zaživjele. Kokoleki su odlučili dostavljati povrtne košarice. Mislim da su društvene mreže i prodaja putem društvenih mreža uveliko zamijenile tržnice, pogotovo zato jer je to stvarno proizvodnja od polja do stola kupca. Lanac je vrlo kratak, mi proizvodimo, mi isporučujemo i kupac dobiva svježu robu. Roba se danas bere, danas se sortira, danas se pakira i u toku večernjih sati je kod kupca. Tako se Ivana ne odvaja od mobitela. Za dostavu je zadužen Daniel. Izračunao je da mogu biti konkurentni na tržištu ako područje dostave na kućni prag ograniče na 30 km. Ne pada mi na pamet kupovati u trgovačkim centrima ili tak negdje. Znači, radije od susjeda, bilo koga, znači samo da je domaće. Korona i vrijeme zatvorenih tržnica promijenili su, kažu, navike kupaca. Dobili smo dosta novih kupaca ove godine posebno, koji prvi put uzimaju od nas. Ljudi s povratnim informacijama, znači, javljaju da su jako zadovoljni. Drugim je putem krenula obitelj Lončar iz Donje Stubice. Proizvode s obrađenih 2 hektara uglavnom prodaju na svojem kućnom pragu. Živimo u centru Donje Stubice, tako da smo im prilično dostupni. Objavimo objavu na Facebooku kad imamo neke proizvode i onda ko želi, onda dođu kod nas doma i mi to dolje. Mislim, mi to u našem prostoru
donesemo, posložimo i onda imamo za prodaju. Nama dostava zapravo nije ekonomski isplativa jer nemamo dovoljno proizvoda. Znači nemamo računicu ako vozimo jednu košaricu negdje. Počeli su prije 4 godine, ponajprije kako bi svojoj djeci osigurali ekološki uzgojenu hranu, kaže Petra. Tržište je diktiralo neke kulture. Počeli smo sa uzgojem češnjaka i jagoda na veće, jer tu imamo tržište, pošto živimo na selu, a tu na selu ljudi uzgajaju za sebe svakakvo povrće, ali tu smo primijetili da uvijek ima pomanjkanje jagoda i češnjaka, tako da to jako lako možemo plasirati i prodati na kućnom pragu. Pa znači smo posadili tih 2000 sadnica jagoda i znači češnjaka imamo na pola hektra. Grah, rajčica, paprika, tikvice, patašoni. Sve ovo uzgojeno na ekološki način i OPG ima certifikat koji otvara vrata kooperaciji s većim naručiteljima i donosi bodove u prijavama za EU fondove. Nama je jako važno da se brinemo za naš planet Zemlju, da se brinemo za prirodu i smatramo da tu pesticidi nemaju mjesto u takvom načinu života. Želimo za svoju djecu da jedu zdravo, da dišu zdravo, da imaju čistu vodu. Proljetni mrazovi, nakon toga dugi kišni period, zatim suša i visoke temperature. Sve to pogodilo sjeverozapadnu Hrvatsku ove godine i učinilo proizvodnju još izazovnijom. Zato svaka košarica ovako uzgojenog povrća predstavlja mali paket ljubavi prema zemlji. Vrijeme će u idućem tjednu pokazati da se ljetu polako približava kraj. Naime, očekuje se većinom svježije i promjenljivo vrijeme, povremeno uz kišu ili pokoji pljusak. A vruće će biti još samo dan do dva i to u Slavoniji i Dalmaciji. Kroz tjedan će najviša dnevna temperatura zraka na kopnu biti većinom između 20 i 25 stupnjeva Celzijusa, pa će biti ugodnije za radove na otvorenom. U tijeku je berba ranih sorti krumpira, sadnja kupusnjača, ali i dalje traje borba s korovima, koji zbog povoljnih uvjeta neprestano rastu. Kiša se očekuje već sutra, a povremeno je moguća i u ostatku tjedna. Kako je kiša ljeti lokalnog karaktera, količina će varirati od mjesta do mjesta. Ponegdje će i dalje trebati nastaviti navodnjavati. Najavljena kiša bila bi spas za šećernu repu i soju, a ratari na istoku zemlje kažu da je za kukuruz i suncokret već prekasno. Njihova je vegetacija pri kraju i ubrzo započinje žetva. Kiša je potrebna i za pripremu tla prije sjetve uljane repice. Tlo je trenutno presuho za obradu i svaki milimetar oborine dobro će doći. A temperatura sjetvenog sloja tla, odnosno na desetak centimetara dubine, će se u idućim danima sniziti i biti od 18 u Gorju do 29 stupnjeva Celzijusa u Dalmaciji. Za kraj pozornost obratimo na natpis na ovoj klupi. Njime osječki umjetnici podsjećaju građane da jedu domaću hranu. U skladu s time, poljoprivrednici s kojima smo u kontaktu žele podsjetiti mlađe naraštaje da češće navrate po njihove plodove na svoje lokalne tržnice. A sada odlazimo u naše susjedstvo, na jug Hercegovine, u poznati poljoprivredni kraj. Nije to samo kamen, krš i maslina, već je na iznimno plodnom zemljištu uz Neretvu i njezine pritoke razvijeno i voćarstvo i povrtlarstvo i stočarstvo. Kako se neki od tamošnjih najpoznatijih vinara, mljekara i uzgajivača povrća nose s posljedicama korona krize, otkrivaju naše kolege iz Dubrovačkog centra. Više od 3/4 od ukupne površine staklenika i plastenika u Bosni i Hercegovini nalaze se na području Čapljine. Među njima u Višićima već 13 godina uspješno djeluje braniteljska zadruga Matica koja okuplja 50 kooperanata, odnosno braniteljskih obitelji iz tog kraja.
Vidjeli smo da sami kao pojedinci malo toga što možemo da učinimo, odlučili smo da se udružimo, da uskladimo interese i da iznađemo neka zajednički nastup na tržištu. Zadrugari na svojim površinama ukupno proizvode na oko 5 hektara plasteničke proizvodnje. Prije svega to se odnosi na proizvodnju rajčice koja je sada dominantna i na proizvodnju paprike. Tež ekološkoj proizvodnji pa već nekoliko godina kao prašivači u plastenicima i staklenicima koriste bumbare, a umjesto kemijskih sredstava takozvanim pozitivnim insektima suzbijaju one negativne. Jednom riječu da kuka cijede kukca. Tako da početnici smo u tome poslu i tako da ta proizvodnja mora od početka da se prati. Znači od samog rasada presadnica pa do uvođenja u plastenik. Kod nas u posjedi naših poljoprivrednika, proizvođača, vrlo mali. Mi bi smo za tako male usitnjene posjede koje se bave na takav način proizvodnje, vrlo blizak ekološkom, tradicionalnom uzgoju, trebali brendirati što više proizvoda, proizvodnji i zaštititi proizvode i kroz turizam njih plasirati. I sami tim dižete i vrijednost i cijenu i normalno da je konačan dobit i dohodak tog proizvođača mnogo bolje. S posljedicama krize uzrokovane koronavirusom koja je prošle godine prepolovila prodaju, uspješno se nosi vinarija Zadru u Domanovićima. Ta vinarija koja po najmodernijoj tehnologiji prednjači u Hercegovini s kapacitetom od 1,5 milijuna litara vina posjeduje 40 hektara vlastitih vinograda, a surađuje s oko 200 kooperanata vinogradara s područja Čapljine i Stoca, u potpunosti je preuzela tvrtka MCI iz Širokog Brijega poznatoga poduzetnika Miljenka Miće-Crnica. U ovoj godini idemo na redizajn krovnog imena i na redizajn etiketa. Želimo da nam izvrsnost postignemo na žilavci blastini. Tako da ovih naši nasadi kojih imamo 148.000, a hvala Bogu i naše okruženje, cijela Hercegovina od Dubrovnika do Mostara je ta, kako bi rekao, mikrozona za žilavku i za blatinu. Ta vinarija svoj napredak temelji na tradiciji, ali i na znanju mladih, visokoobrazovanih zaposlenika u stalno stručno usavršavanje. Stručnost zaposlenika pridonijela je uspjeh u tamošnje mljekarske industrije na farmi muznih krava Vita Vi u Višićima. Mi smo je preuzeli 2012. godine, tada u dosta lošem stanju, ali evo uspjeli smo sa neke 3000 litara proizvodnju dignuti na 13000 litara sad trenutno. Imamo oko 30 zaposlenih ljudi što se tiče veterinarskog dijela, dijela koji se brine o farmi i toga, polja i radimo u stvari oko 370 hektara zemlje obrađujemo. Najviše sijemo kukuruz za silažu, djetelinu i žitarice, pšenicu ili tritikalu. Ukupno ima 1000 grla, osnova stada čini znači Holstein pasmina iz razloga što ćemo se samo bazirati na proizvodnju mlijeka. Cilj neki je postavljen da za godinu dana proizvedemo nekih 5 milijuna litara s nekih 450 muznih krava. Trenutno je sad neki prosjek 34 litra muzni prosjek, a plan je znači da iziđemo negdje na 11.000 litara za 305 dana za tu standardnu laktaciju po kravi. Osnovno hranjivo za krave je kukuruzna silaža, odnosno kukuruz koji vidimo evo tu iza sebe, koje ove godine dosta u lošom zbog velike suše i velikih toplinskih udara, dosta u lošom situaciji. U cijeloj Hercegovini, pa tako i ovdje u Višćima, rado se prepričava legenda po kojoj jedan čovjek iz ovih krajeva, kad ga je austrijski car Franjo Josip pitao koliko vrijedi njegov dvorac u Beču, rekao da vrijedi koliko jedna dobra kiša u Hercegovini koja padne uvakat. A ovdje kiša nije pala već dulje od 3 mjeseca. I onda su ovi zadnji toplinski udari su napravili ovo što smo napravili. Evo sami vidite šta se dešava. Lani smo imali jednu katastrofalnu godinu što se tiče poskupljenja hrane žitarica na tržištu svjetskom, pa se to dosta odrazilo na našu proizvodnju jer ipak jedan dio tih žitarica i moramo kupiti. Za taj dio Hercegovine, kaže resorni ministar, vrlo važna je izrada strategije ruralnog razvoja koja će se temeljiti na povezivanju poljoprivrede i turizma. Autohtoni hercegovački proizvodi mogu značajno upotpuniti turističku ponudu hrvatskog juga. Zato je iznimno važna i prekogranična suradnja. Idemo sa savjetodavnom službom Republike Hrvatske i sa razvojnom agencijom iz Zadarske županije u par projekata. Isto tako pripremamo jedan projekat kao županija, vezan je za veterinarstvo i veterinarski zavod. Tu bi išli sa općinom Orebić sa Pelješta.
Povezivanje turizma, poljoprivrede i ruralnog razvoja, osobito kroz međunarodne projekte s Republikom Hrvatskom, našim bi sunarodnjacima u Hercegovini trebalo donijeti boljitak i unatoč koroni, suši i drugim nedaćama otvoriti nove perspektive razvitka i opstanka. Sedmeročlana obitelj Lovrić Jovanović iz Komletinaca pokraj Vinkovaca počela se kozarstvom baviti prije 5 godina kada su na dar dobili prvu kozu. Danas je stado naraslo na 50 koza. Proizvodeći razne vrste kozih sireva, ova obitelj odlučila se poigrati s recepturama i zahvaljujući vlastitim idejama, inovativnosti i kreativnosti stvorila je nesvakidašnji proizvod. Čvarke od kozijeg sira kojima se kad ga probaju čude i sami kupci. Sedmeročlana obitelj Lovrić Jovanović u Zlatnoj ravnici uzgaja 50 koza. Težak je to posao, no odvažnim koracima i inovativnim proizvodima svoje djeci grade bolje sutra. Imam 5 dječice i moj suprug, to mi je desna ruka naravno, on mi pomaže u tim fizičkim poslovima. Ovo je OPG, obiteljsko gospodarstvo, koje naravno svi trebaju sudjelovati. To je timski rad. Nije problem proizvesti, stvarno nije problem proizvesti, raširiti grla, proizvesti razne životinje. Problem je plasirati to sve. Jer sluha za domaće mljekare nema već godinama, a upravo je kvalitetni autohtoni proizvod budućnost hrvatskoga sela i vrijednog stočara. Najviše me naprijed tjera moja obitelj. Kad vidim djecu, kad vidim suprugu da su sretni, da su zdravi, onda evo, najveća motivacija je obitelj, potpora obitelji. U zadnje vrijeme gledam po Facebook profilima svi moji prijatelji. Ili su na moru, ili su na bazenima, ili su negdje. Mi ako uspijem u toku dana otići negdje na bazene ili tako nešto, to je to, ali godišnjeg odmora kod nas praktički nema. Koze su vrlo zahtjevne, znači 24 sata možemo reći da konstantno smo s njima i radimo i na kraju se ujutro i navečer muze. A uz ove vrijedne ručice sve je lakše. Kad sunce upeče, kažu, nema ništa ljepše od svježeg mlijeka. Pomogneš li ti mami i tati, što sve ti njima pomažeš? Čistiti, hraniti koze i must. Moje koze su, uvijek se vole maziti i kad se naljute sruše na mlijeko. Kako je mlijeko? Jako fino i zdravo. I doista je riječ o visoko vrijednoj namirnici. Kozje mlijeko je prvenstveno dobro za djecu, za ljude koji pate od asme, od bronhitisa, od alergije neke. Kozje mlijeko je specifično koje daje taj imunitet. A cijena mu je simbolična, 10 do 15 kuna po litri. Pomusti 30 koza 2 puta dnevno nije nimalo lak zadatak, a ja sam se u to i uvjerila. Osluškujući bilo tržišta, ova vrijedna obitelj odlučila se poigrati recepturama kako bi stvorila jedinstveni proizvod, čvarke od kozjeg sira, pravu slavonsku deliciju jedinstvenu u svijetu. Potpuno čisti sir je, posebno je obrađen na neke moje tajne načine i začinjen je posebno. Onaj tko proba, on se uvijek vrati. Amerikanci su bili oduševljeni što se tiče toga, a što se tiče tržišta, za sad smo još mali, po toj priči. Svoje hrskave i aromatične čvarke od sira pokušat će zaštititi. U budućnosti planiraju otvoriti mini siranu i kušaonicu u kojoj će primati sve koji žude za ekološkim i posebnim delicijama. Živjeli, živjeli. Za kraj vas vodimo u Gorski Kotar na njegov krajnji sjever u Čabar. Tamo u nepristupačnim predjelima složna obitelj Pintar ulaže u svoje poljoprivredno gospodarstvo već desetljećima. Kažu imaju malo, ali kvalitetno. Na dan proizvedu 10 kilograma sira, ali ne bilo kakvog. Sami su u tome posla, za njih se već itekako zna. I zbog nagrada, i zbog toga što su prvi otvorili registriranu siranu u Gorskom Kotaru. Thank you.
U mjestima oko Čabra prije je bilo 500 krava, a danas je do 5 malo većih obiteljskih gospodarstava. Jedno od njih je u Vrhovcima, i to niz desetljeća. Farmu je davnih dana osnovala baka, proširio otac, a dvije kćeri vode priču dalje. Jedna je sestra odgovorna za uzgoj, hranidbu i zdravlje krava te kvalitetu mlijeka, dok druga mlijeko prerađuje, uspješno radi i prodaje sir. Imamo 11 muznih krava, 4 junice. Ljeti su vani od 1.5. dok nam snijeg da su vani kroz ljeto. Noću su unutra radi mužnje. Dvije junice smo sad, što nam je županija dala, pomogla, nabavili iz Njemačke. Su nam došle dvije junice. Želimo povećati i poboljšati kvalitetu. I sada im je mlijeko izvrsne kakvoće i puno masno radi proizvodnje sira. Iako su daleko od svih većih središta i na rubu Hrvatske na samoj granici sa Slovenijom, bore se koliko mogu da bi preživjeli i imalo napredovali. Voljeli bi da nam više nas gledaju, da nam pomognu. Nismo mi Slavonija. Mi radimo za 10 krava kao u Slavoniji za 50. To je sve brdovito. 1.5. kako idu krave van, mi smo zadovoljni ili ima još snijega. Prvi otkos ne može ići prije 15.6. jer nema se šta. Ima hladnoća i snijeg na sve. Da bi sadili kukuruz, pšenicu, to kod nas ne uspijeva. Tako da ovisimo samo na sjeni i drugom otkosu. Sve ostalo kupujemo. I otac još uvijek pomaže jer posla uvijek ima koliko je god blaga na farmi. Sad se malo više zaradi, samo ali treba previše pisati, molbu, hodati u delnice, bila kazan kao tu hoda. Neću uopće se baviti time. Previše je toga papira. Sad sam zove male životinje i mali traktor, to je moje. Sad sa ovu tehnologiju novu, koliko kravan, neću raditi. Tu i tomu malo pomogne ako treba kaj. Jer Lota, Sila, Istra, Milka, Heidi, Keti i druge kravice najsretnije su na paši pa je i mlijeko bolje. A glavni je posao ovdje sirana. Dok je nje, bit će i kravica. 15 godina Anita Pintar vodi siranu i to zlata vrijednu, jer imaju već priznanja najvišeg sjaja za čabarski i škripavac s medvjeđim lukom, te za polutvrdi sir činkel. Prodaja im ide najviše na kućnom pragu, po pozivu ili na delničkom sajmu. Ljudi nas prepoznaju, dolaze ovamo sve više i više. Kako ima turista, tako više otkupa. Mnogi dolaze iz ove susjedne Slovenije ovamo kupiti. Mi smo ekološko imanje, sve sami radimo jer nema novaca za radnika, za dodatnog radnika. Jako skupo su ti papiri, veterinari, analize, sve to. Državna aparatura je jako skupa kod nas. Anita se kvalificirala i za voćarku, no zimu se dosta voća smrznulo, pa će i raznih sokova biti manje. Gospodarske poslove ove obitelji preuzeće Adrianin sin, jer želja je svih povećati stado krava, izgraditi novu staju te obnoviti mehanizaciju, a zato bi dobro došla sredstva europskih fondova. Tako razmišljaju i druge čabarske obitelji, no mladi im nakon školovanja odlaze. Ovi mladi nemaju nigdje ni ništa. Neki bi možda i počeli, ali nemaju kapitala. Kako svugdje, tako se i tu od ovoga posla ne može obogatiti. No skroman, a zdrav život je siguran. Svi volimo to. Da ne volimo, ne bi ni imali. Od toga nema zarade puno. To je samo volja i radost. A uz sve poteškoće, ova čabarska obitelj to i dokazuje. Ljubav prema svome kraju i poljoprivredi je i ono što ih drži na okupu. Poštovani gledatelji, eto nas na kraju današnjih Plodova zemlje. Budite s nama i za tjedan dana kada će vas kroz aktualnosti našeg agrara voditi urednik Vlatko Grgurić sa prilozima o štetama koje međimurskim poljoprivrednicima nanose dabrovi pjenuscima što se proizvode u šibenskom zaleđu i drugim zanimljivostima. Hvala vam što ste bili s nama. Ostanite uz program HRT-a. Ugodno poslijepodne i srdačan pozdrav.